tisuća mladih i starijih partijanera iz cijeloga svijeta tulumari u šumi u okolici Slunja. Traje još jedan festival psihodelične glazbe Memento Demento, onda je bila i naša ekipa. Krcato, ko sardelice smo? Održava se festival psihodelične glazbe i kulture Memento Demento. Nekoliko tisuća partijanera iz cijeloga svijeta uživa u netaknutoj prirodi uz rijeku Mrežnicu i glazbi. I was here last year and it was the most beautiful time I ever had. Yeah, the people are all friendly to you and this is what I like. I like it so much, the feeling, the energy, the people are very amazing, everything is very nice. Everything is great, you know, it's like pure happiness. Tum u šumi koji traje dan i noć, u fokusu su ljubav prema prirodi i glazba, a glazbene pozornice puni duga lista DJ-eva. Privukla nas je muzika koju mi jako volimo, slušamo tu muziku i često smo na festivalima i drugi su nam rekli da je to nešto posebno i stvarno je. A dobrodošao je povrat posjetitelja Slunju koji se nalazi 10 km dalje. U gradu Slunju živi oko 4200 stanovnika, no sada se taj broj gotovo udvostručio i to zahvaljujući festivalu koji se trenutačno održava. Turista ima vrlo dosta, ima to koristi dosta. Volimo ljude. Prometom su zadovoljni i ugostitelji. Sve bolje radimo, kafići, trgovine, pekare. Naravno, s obzirom da je to mali gradić i nema puno stanovnika, osjeti se puno. Osim u kampu gdje se festival održava, posjetitelji odsjedaju i u drugim smještajima. Kapaciteti su popunjeni gotovo 100%. Izuzetno dobra reklama za naš Slunj, za naše mjesto i za sam razvoj turizma, da je to pozitivno. Partijaneri ističu kako im se posebno sviđa što u prostoru predviđenom za zabavu mogu boraviti cijelo vrijeme. People are very nice and I love the like decorations and how it looks and just the vibe, the energies are really great. A najteže im kažu pada povratak u realnost. A pravi spektakl na nebu dogodit će se večeras u kasnim noćnim satima prema prognozama Hrvatskog astronomskog saveza. Meteorski roj Perseidi, poznati kao Suze Svetog Lovre, svoj maksimum imat će od ponoći pa sve do zore. Očekuje se oko 100 meteora na sat, no uvjeti za opažanje bit će nešto lošiji zbog punog mjeseca. Sve što treba ljubiteljima zvijezda večeras je prostirka i mjesto daleko od javne rasvjete.